أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Recite, mi vjerujemo u Allaha i u ono što se objavljuje nama i u ono što je objavljeno Ibrahimu i Ismailu i Ishaku i Jakubu i unucima i u ono što je dato Musau i Isau i u ono što je dato vjerovjesnicima od gospodara njihova. Mi ne pravimo nikakve razlike među njima i mi se samo njemu pokoravamo. Poslanik vjeruje u ono što mu se objavljuje od gospodara njegova i vjernici, svaki vjeruje u Allaha i meleke njegove i knjige njegove i poslanike njegove. Mi ne izdvajamo ni jednog od poslanika njegovih. I oni govore, čujemo i pokoravamo se. Oprosti nam, gospodaru naš, tebi ćemo se vratiti. Neki beduini govore, mi vjerujemo. Reci, vi ne vjerujete, ali recite, mi se pokoravamo, jer u srca vaša prava vjera još nije ušla. A ako Allaha i njegova poslanika budete slušali, on vam nimalo neće umanjiti nagradu za djela vaša. Allah, uistinu, prašta i samilostan je. Pravi vjernici su samo oni koji u Allaha i poslanika njegova vjeruju i poslije više ne sumnjaju i bore se na Allahovom putu i mecima svojim i životima svojim. Oni su iskreni.